Kraj zoološkog vrta na Marjanu ponovno je izbio požar već drugi ovoga tjedna. Sumnja se u piromana. 15 minuta prije 11 sati ponovno je izbio požar na Marjanu, ovaj put na sjevernoj strani ispod zoološkog vrta. Sve raspoložive vatrogasne snage su poslane na teren, a požar je već lokaliziran. Prije dva dana gorilo na južnoj strani, a vatra je progutala površinu od oko 3 hektra. Felicio Parčina, zapovjednik javne vatrogasne postrojbe grada Splita i njegovi vatrogasci kažu kako je riječ o piromanu koji želi uništiti pluća grada. Požar se dogodio ovdje kod zoološkog vrta, znači s druge suprotne strane nego prije dva dana. Znači povoljno za razvijanje požara jer čekala se očito bura pa da može fino s ove strane. Znači najvjerojatnije namjerno podmetnuto. Neko očito želi da ovu ljepotu uništi. Eto, ali mi smo srećom brzom intervencijom, to smo lokalizirali, evo sad dogašujemo. Sve snage koje su bile raspoložive došle su na teren, a u pomoć su priskočili i pripadnici dobrovoljnih vatrogasnih društava kao i jedan helikopter. Helikopter je automatski, čim se radi o Marjanu, znači odmah se preventivno diže helikopteri, ali na svu sreću nije trebalo, tako da smo ga vratili. Mi smo, kao što vidite, već lokalizirano i sada ćemo dok ne sredimo i ovi zadnji dim, nećemo napustiti ovo područje. U gašanju je sudjelovalo 34 vatrogasca sa 7 vozila te helikopter s uređajem za gašanje. Nakon 20 minuta vatrogasci su lokalizirali požar te krenili s natapanjem požarišta. Posljednje procjene su kako je izgorjelo oko 3300 četvornih metara površine.